dobrodošli na Sandu kanal. Evo me u Rijeci, prestolnici kulture Europe 2020. Nažalost, sve je prazno. S obzirom na situaciju u kojoj jesmo i mislim da nema ništa bolje nego trenutno gledati more i opustiti naše vijuge kako ne bi prevelika navala adrenalina od svih vijesti koje svakodnevno dobimo utjecala na naše zdravstveno, mentalno, emotivno i duševno zdravlje. Ovo što se danas događa je izuzetno zahtjevno za sve, jer u ljudskoj prirodi društvena izolacija je potpuno zastrašujuća. Ne umanjujući utjecaj korone, to je COVID-19, na cijelo čovječanstvo i na politiku svih zemalja, moram napomenuti da strah koji proizlazi iz ovoga što se događa može imati još drastičniji efekt na nas kao pojedince i na globalno društvo. Tako da je jako bitno da bez obzira na sve vijesti koje gledamo, a gledamo mislim previše negativnih svakodnevnih inputa i ugroze za naše zdravlje i po naš život. Tako da je praktički 90% vijesti okupirano sa koronom, ko da se ništa drugo u svijetu ne događa, što isto mislim da je bitno da budemo svjesni toga. Zašto je tako, da se isto možemo upitati. Vezano uz tu pojavu htjela bi se vratiti u 1920. kada je gospodin poznati Watson radio pokuse vezane uz strah, pa tako je jednom dječaku pokazivao bijelog zeca dok je istodobno stvarao vrlo neugodan i jak zvuk. I taj dječak, iako je u početku mu se jako sviđao taj zec i htio mu je prići, kasnije je ne samo da nije mu htio prići, nego sve bijelo ga je plašilo, od bijele brade, od svega što vidi što je bijelo. Što znači da na neki način i mi možemo biti na ovaj način uvjetovani na globalnoj razini, ako i toga se trebamo, jednostavno moramo biti barem svjesni toga da ne bi prešli u fobiju, a fobija je zapravo metastazirani strah u kojemu mi tada vidimo strah tamo gdje i ne bi trebao biti i postajemo vrlo pokorni i poslušni, što nije najbolja varijanta ljudskog funkcioniranja, jer razboritost i hrabrost je važna i ona daje tu vatru života i tu vatru naše duhovne snage, da ne budemo prazne duše, da ne budemo isprazni, poslušni roboti. I da, čuvajte se korone, jedite puno češnjaka, radite si džumbirov sok s limunom i medom, izlažite se suncu, budite blizu mora i rijeka gdje su negativni ioni koji nas oživljavaju. Radite sve ono što je dobro za vaše zdravlje, čitajte prekrasne knjige, a same vijesti svedite na minimum, čisto da znate šta se događa, kako ne bi sami sebe previše uplašili i kako bi mogli zadržati snagu za sve ono što nam slijedi. Pozitivna poruka korone je da smo svi povezani i da možemo vidjeti
koliko lako utječemo jedni na druge i koliko jedni bez drugih ne možemo i koliko smo važni, i zato se koncentrirajte na to da nema straha, da se ne strašite, nego da se međusobno volite. Ako ne možete fizički biti blizu, onda barem iz srca šaljite jedni drugima ljubav i podršku i osjećaj povezanosti. Shakespeare je lijepo rekao da kukavica umire 1000 puta, dok hrabar samo jedanput. Čuvajte se i volite se i lijep pozdrav sa Sandra kanala.